Fantastični vrtlarski trio, opremljen svim alatima uz pomoć ravnateljice, kreće u novu avanturu. Režemo cvjetove, stavljamo ih u kape, onda ih ljuštimo i opet sadimo, tako svake godine. Ove velike stabljike režemo i stavljamo u kompost da se razgradi za našu novu zemlju. Iz ovih lukovica izrašće tulipani. U vrtu sadimo svašta, začinsko bilje, sadimo povrće, lavandu, svašta uglavnom sadimo zajedno. A veseli li tebe rad u vrtu? Da. Kako se osjećaš dok vidiš da nešto što si ti posadio izraste u nešto veliko? Pa zadovoljno, ponosno. Jako, kad vidimo da smo mi to sve napravili našim rukama. Budući da je jesen obgrlila Bilogoru, sprema se vrt na odmor kako bi opet mogao na proljeće i ljeto djeci dati plodove njihova rada. Većina proizvoda koji se radi u vrtu su cvjetni. Proizvodi koji su vezani uz začinsko bilje koriste se u našoj kuhinji. Primjerice, ove godine su od mente radili i sirup. Što se tiče povrća, tipa rajčice i slično, to također koristimo u školskoj kuhinji. Uz vrt imaju oni ovdje i voćnjak. Radili smo još sokova i sirupa, radimo džemove, džem od grožđa i sad ćemo raditi džem od smokava. I to sve sami radimo s ravnateljicom, ona nam pomaže, u biti mi to radimo sve. Uživaju u plodovima svoga rada. I što drugo reći do kad se male ruke slože, vrtlariti se uspješno može.